Novo vozilo ozarilo je lica djece u dječjem domu u Laduću. Dotrajali kombi star 18 godina zamijenjen je novim donacijom tvrtke Megle i udruge RTL Pomaže djeci. Prije svega osjećaj je prekrasan vidjeti ovu djecu kako se evo i sada igraju unutra. Vjerujem da će se i sigurnije osjećati i u tijeku vožnje, a vjerujem i djelatnici ove ustanove će zasigurno sigurnije voziti ovu djecu na njihova odredišta. Za Megle to znači samo potvrda našeg puta kojeg smo krenuli zajedno sa udrugom RTL Pomaže djeci već davnih 2011. godine. Tako, evo, ponosni smo na prošlost i na sadašnjost, idemo dalje i u budućnost. U 12 godina naša udruga je pomogla više od 600.000 djece, dijelim Hrvatski, uložila više od 18 milijuna kuna. Drago mi je što smo mogli ispuniti želju djece iz Laduća i nabaviti im vozilo. Uz partnere kakav je Megle i uz građane Hrvatske možemo napraviti puno za djecu. Nabava vozila ne bi bila moguća bez vas, dragi gledatelji, koji ste pozivom na broj 060 9007 donirali sredstva za kombi. Novi kombi mi se jako sviđa zato što je prostoran, ima puno mjesta i možemo se sami namjestiti klimu i grijanje i jako je brz. Novi ima klimu koju si možemo namjestiti toplu ili hladno. Ima radio da se smanjivamo i povećavamo muziku, ima udobna sjedala, pojase, ima čak i za držanje ruke. Novi kombi mi je jako udoban i jako ga volim. Od sada će putovanja do škole i drugih aktivnosti biti sigurnija, udobnija i zabavnija. Prijevoz djece nama u svakodnevnom radu zaista puno znači, jer mi smo dislocirani, kao što ste sami vidjeli, 30 km udaljeni od Zagreba i svakodnevno smo na toj relaciji, ponekad i više puta tijekom dana. A ono što njih najviše veseli, a i nas skupa sa njima, omogućava dostupniji prijevoz na izlete, nerijetko odlaske na njihova prva ljetovanja, prva zimovanja. Toliko očekivan i neophodan kombi zbog ljudi dobra srca napokon je stigao na pravo mjesto.